Kao što znate, izašla je informacija da su prvi tramvaji iz Ausburga, oni koji su stari 27 godina, počeli voziti po zagrebačkim tračnicama, iako nije jasno u kojem pravilniku su oni dobili homologaciju. Ja sam se zaista potrudio sa grupom pravnika naći pravilnik po kojima će oni dobiti homologaciju i zakonske propise po kojima je to moguće u Hrvatskoj, no to se nije dogodilo. Ok, ti tramvaji su sada djelomično počeli voziti po zagrebačkim tračnicama, no u trenutku izbijanja cijele afere oko namještanja natječaja za tramvaje, tražio sam nekoliko informacija i postavio službene upite po zakonu o pravu na pristup informacijama prema ZET-u. Dio odgovora naravno nisam dobio, za dio im je trebalo dosta dugo vrijeme, 4 mjeseca, no nakon 4 mjeseca uspjeli su mi odgovoriti i sad nakon njihovog odgovora, koji ću vam poslati pisanim putem u priopćenju, imamo nove dokaze o eklatantnom namještanju natječaja. O čemu se radi? Prva stvar, tražio sam i uspoređivao dva referentna vremenska razdoblja i dva datuma. Prvi datum je 1. lipnja 2021. godine, kad je Tomislav Tomašević preuzeo upravljanje gradom, a drugi je 1. rujna 2023. dakle sad nedavno, kad je izbila afera oko namještanja natječaja za tramvaje. I možemo ustanoviti sljedeće stvari. 1. lipnja 2021. na raspolaganju ZET-u bilo ukupno 87 plus 5 dakle 87 tramvaja plus 5 vučnih kola, to je ukupno 92 tramvaja. Plus jedno pričuvno vozilo. Jedno pričuvno vozilo se aktivira u slučaju kvara po definiciji, to je vozilo koje je ispravno i koje u slučaju bilo kakvog kvara izlazi na zagrebačke tračnice. 1. rujna 2023. vozila na tračnicima je bilo 60.